Zahvaljujem se i gospođi Višnji Marasović i upravnom odjelu na čelu sa profesoricom magistricom Kojdu. Naravno, zahvaljujem se i našem povjerenstvu i mojim zamjenicima. Ono što ste mogli vidjeti da stvarno sustavno i uporno kroz zadnjih godinu i pol dana, ali i ono što je bilo prije, također treba pohvaliti, županija radi na kontinuiranom pomaganju gospodarskim subjektima. Naravno, poljoprivreda je gospodarski subjekti koji su izdvojeni u poseban program. Danas smo se ovdje skupili da bi obilježili potpisivanje ugovora između nas kao županije i poljoprivrednika. Ove godine pristiglo je 27 zahtjeva mladih poljoprivrednika i za tu svrhu je osigurano 464 tisuće kuna, što od ukupnog iznosa po ovom natječaju iznosi 54%. Vi morate biti svjesni da mi upravo to želimo poticati u našem području, jer poljoprivreda kao izvorna djelatnost, a pogotovo mladi ljudi koji rade u toj djelatnosti koja, iako je izvorna, polako je došla do nekakvih razina koje nas ne zadovoljavaju i želimo ih povećati i pospješiti. I upravo 27 prijava, a nadam se da će ih biti još, jer vidjet ćete da imamo nastavak programa i već sutra ćemo objaviti novi natječaj, tako da sa sutrašnjim natječajem će sredstva koja će biti na raspolaganju do kraja godine iznositi 835 tisuća kuna. To znači da su to subvencije za poljoprivrednike koje se bave ovim malo zapostavljenim aspektima poljoprivredne proizvodnje, a odnose se na povrćarstvo i voćarstvo i naravno na mlade poljoprivrednike. Ovdje su mi Višnja mi je izdvojila